Tijelo u prostoru ima svoju trodimenzionalnost, a to nazivamo obujmom ili volumenom. Dvodimenzionalna umjetnost poput crteža ili slikarstva može imitirati volumen tako što će privid treće dimenzije nekog oblika dobiti primjerice tonskom modelacijom, igrom svjetla i sjene. Ako ste gledali naš video o crti, onda se možda sjećate našega kruga koji pretvaramo u kuglu. Ovo je jedan od načina stvaranja privida volumena na crtežu koji je dvodimenzionalan, ali zavarava ljudsko oko. Međutim, pravi volumen predmeta je najkonkretniji u trodimenzionalnoj umjetnosti poput kiparstva i arhitekture. U takvoj umjetnosti volumen nazivamo masom. Masa može biti kamen i glina, ali može biti i papir koji je na izgled plošan, ali i dalje ima svoju težinu i trodimenzionalnost kao predmet u prostoru. U trodimenzionalnoj umjetnosti razlikujemo nekoliko tipova mase. Ovdje je važno znati da za raspoznavanje ovih tipova trebamo gledati u kakvom odnosu su masa i prostor kao sastavni dio trodimenzionalnog tijela. Prva je monolitna ili apsolutna masa. U ovom slučaju volumen je potpuno ispunjen materijom. Nema prostora unutar mase. Prostor okružuje masu, ali ne prodire u nju. Oblik je zbijen poput kamena, jajeta ili krumpira. Pogledajmo primjer iz likovne umjetnosti. Ovo je muza Konstantina Brancuzija, kipara iz 20. stoljeća. Skulptura se sastoji od 3 dijela: glave, prsa i postolja, a svaki od ovih dijelova je monolitna masa. Nema prostora unutar mase, prostor ju samo okružuje. Sljedeći tip mase je udubljeno ispupčena masa. Kao što sami naziv kaže, ovo je masa koja je udubljeno ispupčena, to jest konkavno konveksna. Drugim riječima, prostor prodire u masu, ali ne probija ju potpuno. Jednako tako, masa izlazi u prostor, postaje ispupčena. Možemo ovo vidjeti na skulpturi Poprsje žene Hansa Arpa. Primijetite krivulju koja nastaje ovom igrom ulaska prostora u masu i njenom reakcijom ispupčenja. Takav odnos kod skulpture stvara dinamiku. Sljedeći tip je prošupljena masa. Logično, prošupljena masa nastaje kada prostor prolazi kroz nju. Volumen se obavija oko prostora unutar sebe. Ovo vidimo na primjeru skulpture Barbare Hepworth po imenu 3 oblika. Dijelo je iz 1968. godine, a sastoji se od ploča koje su prošupljene pravilnim kružnim otvorima. Prostor tako neometano struji kroz masu. Zatim imamo plošno istanjenu masu. Kada bismo komad gline počeli pritiskati sa dvije strane, onda bismo ju sve više istanjivali i spljoštili. Neki od primjera plošno istanjene mase su list papira ili komad lima. Pogledajmo primjer skulpture domaćeg umjetnika iz 20. stoljeća Vojina Bakića. Dijelo se zove Razlistana forma, a načinjena je od limene ploče koja je na određenim dijelovima zarezana i savijena u različitim smjerovima. Imamo i linijski istanjenu masu. Ako komad gline recimo stavimo između naših dlanova i počnemo ga pritiskati i rolati, onda ćemo toj glini oduzimati masu sa 4 strane, odozgo, odozdo, s lijeva i s desna. Rezultat toga može biti da ju pretvorimo u oblik koji podsjeća na liniju. No za razliku od linije na papiru koja je dvodimenzionalna, ova naša linija od gline je i dalje oblik u prostoru. Ona i dalje ima trodimenzionalnost. Primjer linijski istanjene mase može biti špaga, žica ili grana. Talijanski kipar iz 20. stoljeća Alberto Giacometti je volio tako istanjivati svoje figure, što možemo vidjeti na ovim primjerima. Svakako uzmite u obzir da je ova podjela mase na tipove teorijska. U praksi mi ih možemo međusobno kombinirati kako god želimo. Raspoznavanje njihovih razlika nam služi samo kako bismo bolje razumjeli što zapravo radimo ili da ih znamo prepoznati pri analizi nekog likovnog djela. Ponovimo i ključne pojmove. I eto ga, ovo nije bio neki dugački video. To je ono što trebamo znati o volumenu i masi u likovnoj umjetnosti. Za vježbu preporučujem da uzmete komad gline, glinamola ili plastelina i probate izvesti sitne skulpturice od kojih će svaka biti jedna od navedenih tipova masa. Ako ste zainteresirani za teme iz likovne umjetnosti i dizajna, pogledajte naše ostale videe. Toliko od mene za sada. Vidimo se. Masa može biti kamen i glina, ali može biti i papir koji je na izgled plošan, ali... Ovo vidimo na primjeru skulpture Barbare Hepworth po imenu 3 oblika. 3 oblika? 3 oblika ili 3 oblika? Kada bismo komad gline počeli... Talijanski kipar iz 20. stoljeća Alberto Giacometti, ali nije Talijan ako ne kažete ovako, Alberto Giacometti,